recite mi, rekli ste da ćete rehabilitirati generali u mirovljenoj 2000. godine. Niste ih imenovali, pa prepostavljam da ćete rehabilitirati i Koradeja, generala Koradeja i ratnog osuđenog ratnog zločinka Mirka Norica. Pa, to su ljudi koji su otišli u privatnost. Gospodin Norac je eh, odslužio svoju kaznu. Ja ne vjerujem da bi on htio eh, bilo kakvu eh, medijsku pozornost u ovome trenutku. Ne pitam to, S njime pitam hoćete li rehabilitirati koradeja, rehabilitira posmrtno ih, i, i, i norca? Pa posmrtno svakako neću jer je riječ o tome da ću ih rehabilitirati na način da ih pozovem, dakle da se uključe u kao savjetodavno tijelo, vanjsko savjetodavno tijelo. Morati, oni, se ne mogu vratiti, oni se ne mogu vratiti u uh, izravnu vojnu službu. Dakle, oni ne postoje načini njihovog vraćanja u aktivnu vojnu službu, ali oni mogu djelovati kao E, savjetnici kao savjetodavno tijelo sa generalskim zborom, e, reakcije su bile različite kao što su vidjeli, ja sam otvorena na razgovore sa svima, sa gospodinom Norcem nisam razgovarala, ne vjerujem da bi on niti htio da, razgovarati jer on se je. povukao, ne koliko sam ja vidjela, gospodin Norac se povukao u svoju privatnost i ne držim dakle, da bi tu problem, ne, bilo stvari, Vama predstavlja problem, uvjetno rečeno predstavlja problem što on povukao svoju privatnost, on je, a ne predstavljam problem on da je riječ o on je, on je osuđen, ali on je isto tako e, odradio svoj dug ovome društvu. Okay. Dakle, nemojmo ga nazivati, e, on, on je svoju kaznu odslužio, povukao Dobra. se u privatnost i tu e, nema nikakvog odnosa. Svaki ubojica ili ratni zločinac odsluži svoju kaznu i povuče se u privatnost ili ne povuče. Nije mi jasan vaš odgovor. Ja vas pitam, što će vas savjetovati Mirko Norac ukoliko on želi? Ako pa, želi, vi ćete ga očito uzeti u svoj skuta i on će biti vaš savjetnik. Gospodin Norac to ne želi, to vas uvjeravam.